djelo varaždinskog skladatelja Davora Bobića posvećene vinu i vinogradarima pod nazivom Vinska simfonija. Tamburaški orkestar Hrvatske radiotelevizije pod ravnanjem maestra Siniše Leopolda u Varaždinskom je kazalištu proizveo tamburašku filharmoniju varaždinskog skladatelja Davora Bobića pod nazivom Vinska simfonija Enjigi. Pisana je za neuobičajeni sastav glazbenika, spoj tamburaškog orkestra i puhačkog korpusa pojačanog udaraljkama. Vinska simfonija je, mislim, prva vinska simfonija je uopće u povijesti glazbe, a drugo, to je prva simfonija pisana za tamburašku filharmoniju, također u hrvatskoj povijesti. I zbog toga je to jedan specifičan događaj danas, večeras. Silno smo svi uzbuđeni jer je ovakav jedan miks kombinacije, znate, puhačkog korpusa, udaraljkaškog korpusa sa tamburama i nešto potpuno novo, nešto što je naše autohtono i mislim da s tim možemo predstaviti se u Europskoj uniji kao jedna posebnost i meni je velika želja, ovo je samo jedan korak naprijed, da možda jednostavno dođemo do trenutka kad ćemo napokon otvoriti studij tambura na akademskom nivou. Ja sam često govorim o medijima i u zadnjih nekoliko dana poglavito, malo je teže objasniti da naša djeca pohađaju glavni predmet tambora u osnovnoj glazbenoj školi, pa u srednjoj glazbenoj školi maturiraju i dalje više nemaju gdje nastaviti studije. Ista situacija je u Vojvodini, gdje su i naši također Hrvati, Subotici i Somboru također jedan apel uputili, da je to pred nama zaista jedan zadatak da to napravimo za ovu hrvatsku povijest, za naš narod. Simfonija je posvećena jednom od najvećih hrvatskih vinara Ivanu Enjigiju i njegovom imanju Podno Papuka, u kojem je skladatelj pronašao inspiraciju za svoje najnovije djelo koje je nastajalo 4 godine. Vinska simfonija ima prava 4 stavka kao svaka normalna simfonija. Jučer nakon nekoliko proba su rekli, pa to je zaista prava simfonija. Da, to je teško je pisati takav ansambl, ali ja sam se baš uputio u simfonijsko pismo. Mislim da je to jedan mali revolucionarni podvig, a prvi stavak, znači svaki stavak je nazvan po jednom događaju i po jednom vinu od maestra Enjigija. Prvi je vinski podrum Zlatne doline, kad smo prvi put išli k njemu, me je to jako impresioniralo, taj njegov podrum, to je zaista fascinantno, nisam kod jednog privatnog vinara vidio tako nešto. Drugi stavak se zove Vinski valcer, pijani valcer, vinski valcer Povlaka Graševina. To je valcer koji je pun iznenađenja, koji ima nekakve, mislim da postoji velika šansa da postane jedan mali hit u klasičnoj glazbi. Vidjet ćemo kako će danas publika to prihvatiti. Treći stavak je arhiva Slavonika. Naime, gospodin Enjigija ima jednu prekrasnu arhivu koja je puna one namjerno paučine, koja je puna starih vina. Ta vina dosežu u Prvi svjetski rat. Čak su nekakve legende da su neka od tih vina bila i na brodovima Austro-Ugarske. I mene je to vratilo u prošlost, slike tih ljudi, proživljenja tih života. I onda sam to spojio sa prvi spori dio, jedan brzi dio koji se spaja sa folklorom Slavonije. Mislim da će publika to jako lijepo prihvatiti. I zadnji stavak je, mislim, jedan veliki finale koji je nazvan po njegovom unikatnom vinu koji je dobio puno prvih nagrada, to je Venje. I u tom finalu zaista se upotrebljava i sviranje na flašama i na bačvi i mislim da je pun dramaturškog pun dramaturgije. Vjerujem da će zaista donijeti to jedno finale u jednu uzbudljivu, jednu priču, jednu završnicu. Vjerujem da će biti sve na svojem mjestu. Orkestar je sjajan i hvala jasno svim glazbenicima koji su se još dodatno uključili. To je jako veliki projekat. Dugi niz godina se družimo ovdje na baroknim večerima gdje sam redovito sponzor i rekao mi je kako sam se počeo družiti s tobom. Ja sam drugi čovjek, nešto ću za tebe napraviti posebno. I rekao je ove godine, ja radim jedno djelo veliko za tebe. I dugo nije rekao, samo radim i evo, vidjet ćemo šta je to napravio. Dugotrajnim je pljeskom publika nagradila skladatelja i glazbenike, a nakon varaždinske proizvedbe u oči Martinja, Vinska će simfonija biti snimljena u studiju Bajsić u Zagrebu, nakon čega kreće na gostovanja ponajprije u Slavoniju, a potom u Austriju i Njemačku.